Ako želiš pronaći kvalitetnog partnera i izgraditi zdrav odnos, važno je podići svoje standarde. Evo 8 pravila koja ti mogu pomoći u tome. 1. Znaj svoju vrijednost. Ne traži partnera da bi popunio prazninu u svom životu. Prvo izgradi sebe i budi svjestan koliko vrijediš. 2. Definiraj što želiš i što ne prihvaćaš. Jasno znaj koje osobine i vrijednosti tražiš kod partnera, ali i koje crvene zastavice nećeš tolerirati. 3. Nemoj se zadovoljiti osrednjim. Bolje je biti sam nego u vezi koja te ne ispunjava. Ne pristaj na manje nego što zaslužuješ. 4. Promatraj postupke, ne samo riječi. Ljudi mogu govoriti svašta, ali njihova djela pokazuju tko su zapravo. Obrati pažnju na to kako te tretiraju. 5. Postavljaj zdrave granice od početka. Ako netko ne poštuje tvoje granice, to je jasan znak da ta osoba nije prava za tebe. 6. Traži emocionalnu zrelost, ne samo privlačnost. Fizička privlačnost je bitna, ali dugoročno je važnija emocionalna kompatibilnost. 7. Daj prednost onima koji ulažu trud. Pravi partner će se truditi oko tebe, bez igrica i manipulacija. Ako moraš stalno juriti za nečijom pažnjom, taj odnos nije vrijedan tvog vremena. 8. Ne boj se biti sam dok ne pronađeš pravu osobu. Uživaj u svom životu, radi na sebi i budi strpljiv. Prava osoba će doći u pravo vrijeme. Ako ti se svidio ovaj video, podrži nas lajkom i zapratite kanal za još ovakvog sadržaja.